Dragan Kapčević, treće mjesto publike. Pozivam predstavnik organizatora gospodina Josipa Soudeka da mu uruči ovu nagradu, a vas molim da našeg Dragana nagradite i još jednim velikim pljeskom. Sve nagrađene molim da ostanu na pozornici za zajedničku fotografiju. Ja vjerujem da smo spremni za drugu nagradu publike u vrijednosti 300 eura, pokrovitelj općina Kaptol. A drugo mjesto po vašim glasovima osvojio je Luka Samardžić. Bravo za Luku i bravo za vas. A nagradu uručuje predsjednik općinskog vijeća općine Kaptol, gospodin Dario Lončarević. Bravo Luka, vidjeli smo već po vašim reakcijama nakon njegove pjesme da ćete ga visoko postaviti u ovom izboru. Dakle, imamo treću i drugu nagradu, vrlo brzo doznaćete i tko je osvojio prvu nagradu publike. Nju će uručiti predsjednik županijske skupštine, gospodin Niko Kasana, koji će nam se već evo pridružiti. A prvu nagradu u vrijednosti od 400 eura i poklon paket Castrum Gina, pokrovitelj je Požeško-slavonska županija, po vašem izboru osvojio je Ivan Petrović. A nagradu uručuje predsjednik županijske skupštine gospodin Niko Kasana. Čestitamo. Dakle, Škrlet je pobjedio u srcu Zlatne doline u postojbini Graševine. Veliki pljesak još jednom. Molim sva trojica zajedno da stanete za jednu zajedničku fotografiju. Još jednom ih nagradite velikim pljeskom. Treća nagrada, stručnog žirija u vrijednosti 200 eura, pokrovitelj općina Kaptol, a nagrađeni su... Tamburaški sastav Biseri. Treća nagrada ocjenjivačkog stručnog žirija. Uručit će predstavnica organizatora, gospođica Brankica Ilinović. Stižu nam biseri na pozornicu, pozdravite ih slobodno još jednim toplim pljeskom. Bravo, dečki. Čestitamo još jednom. A znamo da ste nestrpljivi, tako da idemo na drugu nagradu stručnog žirija. U vrijednosti 300 eura, pokrovitelj općina Kaptol, a nagrađeni je... Josip Paulić. Josipu će nagradu uručiti načelnik općine gospodin Mile Pavičić. Veliki pljesak za Josipa. Njegova sjajna izvedba osvojila je stručni žiri. Dakle, druga nagrada ocjenjivačkog suda. I trenutak koji ste svi čekali, prva nagrada stručnog žirija i zlatni glas Zlatne doline Kaptol 2023. u vrijednosti 600 eura i poklon paket Castrum Gina. Požeško-slavonska županija je pokrovitelj. Nagradu će uručiti, naravno, županica Antonija Jozić. A pobjednik je... Tamburaški orkestar Hrvoja Harkanovca. Veliki pljesak, molim. Još jedna divna nova pjesma koju je stručni ocjenjivački sud nagradio s najviše glasova i oni su pobjednici ovogodišnjeg Zlatnog glasa Zlatne doline.